O ovoj temi razgovaramo i s mojim prvim današnjim gostom, to je profesor Pravnog fakulteta u Zagrebu, gospodin Josip Kregar. Dobar vam dan, dobro nam došli. Dobar dan svima. Iznenađeni ili ne ovakvim raspletom događaja, prije svega na samom povjerenstvu danas? Što se tiče odluke povjerenstva, ne, tu nisam iznenađen, zbog toga što se povjerenstvo nalazi pod velikim pritiscima i ne djeluje u vakumu, nego zapravo sasvim očekivano. Došlo je do izvjesnih očito razmimoilaženja i glasovanja u kojem većinski je donesena ovakva odluka. Međutim, ono što me čudi jest stav premijera. Premijer je podcijenio mogućnosti povjerenstva, s druge strane precijenio svoju vlastitu ulogu. On sada stvara dojam arbitra, ali ne može biti arbitar u tome. On je ovdje zapravo u pitanju. Ono u čemu je spor je da li on treba dostaviti te dokumente ili ne, a ne šta bi se našlo ili šta je eventualno moglo u svemu tome biti. I to je stvar jednostavna. Članak 38 zakona, Ustava ga na to obvezuje. Zakonska rješenja ga na to obvezuju. Prema tome, on je bez ikakvog spora i bez pitanja koji je smisao toga i koji motivi tu stoje, te dokumente treba dati. Na čisto, recimo ovako, logičkoj razini situacije u kojoj vi tvrdite sve je čisto, ali ne dam papire iz kojih bi bilo jasno da je sve čisto? On, da bi mu zapravo bilo lakše, je trebao otkloniti sumnju. A ovdje je sumnja samo rasla. Sad se pojavljuje problem putnih naloga. Avion vlade ne prima autostopiste. On prima zapravo ljude koji idu sa nekom namjerom i to službeno na put. Prema tome, putni nalozi su ovdje važan dokument. Putni nalozi, kad su ispostavljeni dvostruko, otvaraju i sumnju, pa mi već imamo takve slučajeve u kaznenom postupku da je došlo do zloupotrebe ovlaštenja. U tom slučaju, mislim da je on podcijenio mogućnosti da se ovaj cijeli slučaj dodatno zakomplicira i da se nađe izložen pitanjima šta se stvarno desilo. Mogao je ta pitanja otkloniti, no olako misleći da mu niko ne može ništa i da mu nijedno pitanje ne može biti postavljeno, da je on iznad zakona, ovdje je iznad Ustava, mislim da je precijenio svoje mogućnosti. Osobito u uvjetima u kojima niko u Hrvatskoj više ne pristaje na to da bude samo adresat zakona, nego želi to čuti, pa i od premijera, o čemu se točno radi. Želi provjerenu istinu. Povjerenstvo je i nastalo zbog toga da provjeri dokumente, ne da donese sud. To nije sudsko tijelo. Povjerenstvo je trebalo pomoći dužnosnicima da se otklone sumnje u to da imaju neke skrivene motive. Ovdje, ako je sve bilo čisto, to je moglo se lako učiniti. Međutim, sami ste rekli, sad su se pojavili dvostruki putni nalozi. Pa to je razlog da povjerenstvo možda angažira neka druga tijela, državno odvjetništvo. A tome onda se više neće moći suprotstaviti na taj način, ne damo dokumente. Da li se radi o kaznenom dijelu ili ne, to mi stvarno ne znamo. Mi uopće nismo još došli do te faze. Ne, ništa, ali u tome je cijeli problem. Tu se je olako mislilo da se može povjerenstvo utišati. Povjerenstvo ovdje se nalazi pod pritiskom da bude tiše. Ovo sve je po meni manevar koji treba dezavuirati položaj predsjednice povjerenstva i natjerati je da zapravo možda podnese ostavku ili se povuče ili da se povjerenstvo u cijelosti pasivizira. Jer ako se konsekventno tumači ovo što je danas rečeno, pa mi se suočavamo s time da će se potpuno mimo zakona uvesti neka vrsta zastare za takva djela. To nije moguće. Javnost to ne očekuje, to je najvažnije. Povjerenstvo ovdje iza sebe ima snagu javnosti, ne samo snagu zakona i ne samo kao protivnika nekoga ko raspolaže neograničenu moći. U Hrvatskoj postoji ne samo podjela vlasti i na sudsku i na zakonodavnu. Ovdje se povjerenstvo može pozvati i na pomoć u tim instancama. Zbog toga mislim da je ovdje pogreška napravljena u tome da se od početka nije sa dobrim namjerama dalo sve, pa ćemo onda ustanoviti šta je bilo. Možda je bilo nekih manjih grešaka, ali možda je bilo velikih grešaka. Bivša predsjednica povjerenstva Dalija Orešković povukla je paralelu sa slučajem Karamarko. Rekla je da Karamarko nikad nije vršio pritisak na povjerenstvo,
takav kakav vrši sada Plenković, odnosno da je i u svim slučajevima u kojima je on bio tema, Karamarko aktivno sudjelovao, nudio dokumentaciju, nastojao argumentima obraniti svoju poziciju, znači nije posezao za nečim što si sada Plenković dozvoljava, to da on odlučuje koju dokumentaciju treba, koju ne dostaviti. Ne bi valjalo uspoređivati te slučajeve, ali se svakako radi o tome da ovdje ne smije nastati presedan po kojem netko može uskratiti u povjerenstvu dokumente na kojima se temelji njegov rad. Ali nudi li ovom izjavom Andrej Plenković zapravo presedan svim dužnosnicima u Republici Hrvatskoj koji su po hijerarhiji ispod njega da napravi isto što i on? Da oni sami zaključe da smatraju da ne treba dostaviti dokumentaciju i da ignoriraju povjerenstvo? Ja za takav stav nemam razumijevanja, nemam opravdanja. Ali je li to realno moguće? Ali je, naravno da je to realno moguće, na to i ukazujem, ali je problem u tome što gospodin Plenković pod pritiskom većeg broja, simultanog pritiska većeg broja problema, on ovaj problem ne vidi u njegovoj punoj čistoći. Njemu se može desiti da se problem daleko, da on izmakne izvan svakog racionalnog, po Plenkoviću, racionalnog rješenja i postane političko pitanje, prvorazredno političko pitanje, kao što se desilo i u slučaju Karamarko. Zato je potrebno samo to da povjerenstvo zadrži svoj odlučan i čvrsti stav. Kad kažete da je povjerenstvo pod pritiskom da bude tiho, što zapravo praktično bi sada recimo povjerenstvo moglo napraviti u ovoj pat poziciji? Jer ne zaboravimo da to nije jedina pat pozicija u koju je premijer doveo povjerenstvo. Imamo i slučaj Borg gdje je Andrej Plenković zatražio nekoliko sati prije sjednice izuzeće predsjednice povjerenstva u situaciju u kojoj je nejasno ko bi u tom izuzeću trebao odlučivati. Taj predmet isto mjesecima stoji. Povjerenstvo bi se trebalo na neki način udaljiti od birokratskog mentaliteta koji ih tjera, da budu neka vrsta kvazi pravosudnog tijela. Oni bi trebali postupati onako što kako inače postupaju nezavisna tijela ili nevladine udruge. Dakle, obratiti se javnosti, obratiti se Saboru, obratiti se državnom odvjetništvu, čak i sudu. Ono što sam vidio je danas i uputa da se obrate povjereniku za dostupnost informacije, što je sasvim normalno u ovoj situaciji. A ako se sve to desi, onda ćemo imati jedan opći pritisak na premijera Plenkovića koji će biti i jači nego što je bio štrajk u školstvu. Premijer Plenković stalno nudi tu argumentaciju. Vidjeli ste kako je izgledao summit Europske pučke stranke u Zagrebu. Traži time opravdanje za svoj odlazak u Helsinki. Mi smo doista svašta vidjeli u Zagrebu. Vidjeli smo, na primjer, da je gospodin Kurz, bivši, očekuje se budući premijer, došao običnom komercijalnom linijom u Zagreb. Vidjeli smo i austrijskog predsjednika koji putuje redovnim linijama vlaka na svoje sastanke. A doista smo s druge strane vidjeli bugarskog premijera Bojka Borisova koji je došao većim od dva aviona koje ima na raspolaganju. E sad, pitanje je i društva i standarda, čini mi se. Prvo, mi smo tvrdili kod našeg ulaska u Europsku uniju da ćemo štititi najviše interese i europske vrednosti. U tome smo mi trebali proći jedan test koji je svjedočio ne samo o tome kakva praksa postoji u Europi, nego koja je najbolja praksa u Europi koju bismo mi slijedili ovim zakonima, kao što su zakoni koji se odnose na dostupnost informacija i sprečavanje konflikta interesa. Mi smo to pokušavali. Ono što se sada sugerira je da se držimo loših praksi. Dakle, nešto što nam ne može biti uzor nam se ovdje nameće za usporedbu. Premijer Plenković bi mogao se naravno pitati tko to kontrolira predstavnika recimo Švedske ili Austrije. To je javnost, ali bi se onda tome trebao i prilagoditi i raditi isto. Ja ga nisam primijetio u tramvaju. Kad smo već kod primjera, onda svakako mislim da je interesantno i promatrati kako nas gledaju drugi. U ovom slučaju s nestrpljenjem očekujemo izvještaj GRECO-a o pitanju borbe protiv korupcije u Hrvatskoj. Ako se ne varam, upravo danas je sjednica u Strasburu na kojoj je tema izvještaj u Hrvatskoj. Nažalost, izvještaj će postati javan tek za dva tjedna, no po onome što smo do sada čuli, jasno je da je upravo to povjerenstvo prepoznato kao jedan od osigurača, odnosno jamaca, recimo, te borbe protiv korupcije. Što bi u svijetu toga značilo ako bi se doista krenulo putem koji je sugerirao Lovro Kuščević, a koji podrazumijeva smanjivanje, dodatno smanjivanje ovlasti ovog povjerenstva?
Tu bismo se prije nego što se ugledamo ili čitamo izvješće GRECO-a morali pitati koje smo mi to obaveze preuzeli našem ulaskom u Europsku uniju. U poglavlju 23 prilično čvrsto smo preuzeli obaveze koje se tiču između ostalog sprečavanja konflikta interesa. Zakon koji je Milanovićeva vlada napisala nije prošao recenziju Europske komisije i on je zamrznut. Svaki zakon koji bi zapravo na toj liniji išao sprečavati povjerenstvo da radi svoj posao, bio bi vjerojatno dočekan ili tumačen kao odstupanje Hrvatske od date obaveze, od riječi. To je nešto što se tiče reputacije, ali nije nimalo bezazlena stvar. To je otprilike situacija, ispravite me ako previše uspoređujemo, koje se trenutno nalaze Poljska, Mađarska u odnosu na Europsku uniju? Da, ali mislim da su ovdje primjeri bolji Rumunjska i Bugarska, kojima ne bi htjeli zapravo biti slijednici ili uzimati njih kao uzor. Ono što se Hrvatska obvezala je ozbiljna stvar, jer sjećate se i mi smo se nalazili pod, recimo, ocjenom Njemačke, koji bi se tvrdilo da nije potrebno ili ne bi trebalo brzo primiti Hrvatsku u članstvo, nego najprije da vidimo da li oni doista će realizirati svoja obećanja. Ali sada, ako naša obećanja, ona su na papiru i zapisana, ne realiziramo, onda stvarno dovodimo u pitanje naš utjecaj i položaj u Europskoj uniji. To će se odraziti na mnoge druge stvari. Jer reputacija ne zahvaća samo jedan uski segment. Ticat će se i vidjet ćete, vjerojatno će i biti raznih afera koje se tiču europskih ulaganja i sredstava, koje se tiču korištenja europskih fondova i slično. Ako mi već sada i ovim stvaramo lošu reputaciju, doći ćemo u položaj zemlje koja nije zaslužila ući u Europsku uniju. Još jedna tema danas je bila na sjednici povjerenstva. Otvoren je postupak protiv Zdravka Marića. Zdravko Marić se već više puta nalazio i spominja upravo u ovakvim temama vezanima za potencijalni sukob interesa. Sjetit ćemo se još iz vremena afere Agrokor, kada je on svoje izuzimanje sveo, a to je i vidljivo bilo iz onoga fonozapisa, na to da mu Martina Dalić kaže tebe nema, on kaže mene nema i onda nakon toga oni priđu glasovanju. Sada imamo situaciju da se propituje njegovo odlučivanje o kreditu koji je dan tvrtki Joli, koje je u vlasništvu njegovog prijatelja koji mu je paralelno s tim dao i potencijalno nedozvoljeni dar u vidu odlaska na svjetsko nogometno prvenstvo. I kojeg je on sam proglasio svojim prijateljem povezanim s njim. Na čim je ramenima pozirao. Tako je. Mislim da gospodin Marić, koliko god bio vrlo uspješan ministar, ne razumije svoju odgovornost prema javnosti i potrebu da se distancira od ljudi koji od njega mogu imati korist. Ovo je samo jedan od slučajeva, a mislim da će ih biti još i više, koje mogu pokazati i dovesti u pitanje i ugled vlade u cjelini. Ono što je, ja ću podsjetiti, to se pomalo izgleda zaboravilo da je gospodin Marić najavio da on neće dočekati kraj mandata vlade, već da traži novi posao. E, to je nešto što isto treba uzeti u obzir. Prema tome, to je nešto što čini mi se političar koji odlučuje i kontrolira takve poluge ne bi smio javno reći da traži nije, posao. Ali pazite, sad se već zna otprilike na koji posao ide. I onda će se postaviti pitanje, a kojim je to zaslugama on zaslužio, da li samo svojom sposobnošću upravljanja financijama ili možda i nekim ustupcima. E vidite, zbog toga postoji povjerenstvo za sprečavanje konflikta interesa. Ono će se interesirati, zapravo javno će se interesirati da dobije pouzdane podatke o tome. Hrvatska je umorna od skandala i takvih avantura, ali zato nisu krivi ljudi, zato je kriva vlast. Ali je li ta umorna Hrvatska upravo ona koja odgovara ljudima koji žele kreativno tumačiti pravila ponašanja u politici? Naravno, ovdje u mutnoj vodi najbolje prolaze grabežljivci. I oni nastoje se zaštititi baš time što nije čisto prozirno
nije prozirna okolina u kojoj rade. Njihovi poslovi ni u motivima, ni u posljedicama nisu čisti. Moramo povući sada paralelu i sa situacijom u kojoj se dovela Kolinda Grabar-Kitarović nakon što je najprije odlučila zapjevati na rođendanu Milana Bandića kojem se sudi za korupciju, a nakon toga je rekla da će, ako do toga slučajno dođe, nositi kolače u zatvor Milanu Bandiću. Mislim da je to vjerojatno bio pokušaj duhovitosti, no iz te izjave čini mi se rađaju brojna pitanja o tome što je našim liderima jasno, a što im nije jasno vezano za pravila igre i odgovornost političara. Kad ste već spomenuli Greko je pred 6 ili 8 godina jednom svojom preporukom obavezao Hrvatsku da se donese etički kodeks ponašanja dužnosnika. Nisam čuo da je tako nešto usvojeno, pa čak više čujem da se onemogućava. Ovdje se radi o jednoj stvari koja možda zakonski je moguća, ali je etički krajnje problematična. Zbog toga bi trebao jedan čvrsti i jasan glas javnosti da se takva izjava osudi. Brojne reakcije njezinih protukandidata prije svega stižu. Ono što nismo dobili još uvijek je jasna reakcija Andreja Plenkovića, koji je za sada tvrdio najprije da je riječ o šali, a koga je de facto sama predsjednica nakon toga demantirala. To pokazuje da je najveći dobitak demokracije to da se otvoreno može postavljati pitanja, ali i to da svaki onaj ko zabranjuje ili odbije odgovoriti na pitanja takvih ima u hrvatskoj politici, zapravo nije demokrata. Profesore Kregar, hvala vam na ovoj analizi. Hvala vam.